Kako ste vidjeli, sastalo se Sjevernoatlantsko vijeće i nije odlučilo ništa zato što je Turska za sad protiv. Dakle, na to želim i na neke druge stvari skrenuti pozornost. Onima koji to ne žele vidjeti ili ne shvaćaju ili ih manje zanima, da vidi kako se ponašaju države koje brinu o svojim interesima i o svojim vanjsko-političkim ciljevima i za to koriste sve raspoložive legalne instrumente, čak i onda kad se možda ne moramo slagati s onim što traže. Na primjer, to što Turska traži, pogotovo od Švedske, je po meni previše, ali to je moje mišljenje. Turska, kao što vidimo, ima svo pravo da to radi i zato danas NATO nije mogao donijeti nikakvu odluku. E sad, priču možemo širiti i trebamo širiti. Zašto je do toga došlo? Je li itko razgovarao s Turskom prije nego što je ova cijela vesela avantura započela prije skoro mjesec dana? Je li se recimo švedski kralj javio turskom predsjedniku? Nije, kralj to ne radi. Je li se švedska premijerka javila turskom premijeru ili predsjedniku? Očito nije, jer se nije usudila s obzirom na grozne odnose tih dviju država, koje Švedska i Finska i SAD i dio Europske unije potpuno zanemaruju, dakle potpuno ignoriraju Ankaru, potpuno kao da ne postoje. I onda 5 minuta do 12 normalno Turci kažu ne, ne gledamo pozitivno, to se ponovno ignorira, to ćemo riješiti, to su nekako djeca tamo u pelenama. Da bi na kraju Turci razgovarali jedino s onima koji jedini mogu nešto promijeniti. Ja ne znam šta će se iz toga izroditi, ili uopće moguće da Švedska, posebno Švedska, zadovolji turske zahtjeve koji duboko zadiru u dušu švedske vanjske i unutarnje politike već 20 godina. Dakle, pristane li Švedska na neke od tih zahtjeva, to više neće biti ista država. Ona neće biti ista ulaskom u NATO. To je jedan aspekt, to je njihov izbor. Međutim, pristane li na ono što Turska traže, službena Ankara što traže od Švedske, njihova vjerodostojnost se rastave. Turska sigurno neće odustati, odnosno ustati od stola bez da nešto dobije. To ne bilo što. Čuli ste riječi Čavušoglua, nakon nekoliko rundi ignoriranja turskih pozicija, Erdoganovih izjava, rekao je naš narod, nam ne dopušta da ih primimo u NATO. To je izjava koju sam nikad ne bih usudio reći kao predsjednik države, niti kao premijer, ne mogu naprosto. Teška je izjava, s obzirom da je teška, iza nje se stoji. Dakle, ona ima svoje posljedice. To znači da će Turska skupo prodati svoj status u NATO-u u kojem je prvog dana. Ne kožu, jer ovdje se ne radi o koži. Kako se ponaša Hrvatska? Sve suprotno. Sve suprotno od toga. Dakle, Turska traži direktno od Švedske i Finske stvari koje su joj važne, koje zapiru u njezinu nacionalnu sigurnost, koje naprosto drži nezaobilaznima i u biti na Švedsku gleda sve, a samo neka ona treba. Drugo, tu je i kompliciran odnos Turske prema Rusiji. Osobni odnosi Erdogana i Putina, još iz vremena Puča 2015. 16. godine u Srbiji.